Razvlačim dubinu. Ne vladam pameću. Susrećem noć u dubini polja da vrijeme razvučem u krug. Jedna duga nota ne želi da pamti. Muzika te čini jačim nego što sam htjela. Možda sam usnila tvoj miris iz pramirisa. Možda sam stvarno izmislila koreografiju strahova i stihova koji se roje kao crne misli čim podignem zavjesu. Urlam kroz besanu noć dok slutnja prede tanke konce. Moraš biti pažljiv u razuzdanom smijehu. Moraš biti svemogući da bi me razumio.